Samo pogledajte reakciju pomoćnika. Sad kad se pusti, kad režija pusti reakciju cijelu... Nije odmah dignuo zastavu. Ma ne odmah, gledaj kad on diže, još, još, još. On nakon sad, diže zadnja pogleda. Kad udara loptu prema golu. Šta je on u svojoj glavi mislio, ne znam. A i sad i krupni kadar djelova je uplašen, užasno. To su odluke kad ti dižeš, zaostavljaš ono što je najvrednije u onom momentu. Uvijek ti u podsvijesti razmišljaš jesam li pogriješio ili nisam. 29. minuta utakmice, Nigerija je povela 1-0 pogotkom od Mvingija. No je li tome prethodio prekršaj nad kapetanom Bosne i Hercegovine? Gledati desno koljeno nigerijskog igrača koja udara sa stražnije strane Spahića u nogu. I nakon toga Spahić sam sebe de facto sapić, ali prije toga je bio prekršaj. I to nema lijeva ruka na njegovom ramenu. Ok, Igore, ali ovako jahanje, evo, to smo namjerno i stavili, jer se točno vidi kako mu udara ode ispod koljena i nakon toga Spahić gubi kontrolu na ravnotežu i pada, očigledni prekršaj. Da, jer u prvi mah čovjek gleda na gore, dio tijela. Većina njih gleda ono gore, međutim, pravi prekršaj se dogodio u predijelu noga. Imamo još jednu situaciju sa iste te utakmice Sučeva nadoknada ogleda Nigerija i Bosna i Hercegovina. Nije zabio pogodak Edin Džeko, ugodio je vratnicu, ali prije toga je li igrao rukom? Ba, mislim da je jasno, ovdje ćemo vidjeti da je štopan je lopton rukom lopte i da je ovo, da je slučajno postignut zgoditak bio bi neregularan. To je to za večer. Zar je malo?